Strah od ulaganja ili opreznost moguće je i jedno i drugo. Za investicije nema mamca, a postojeća radna mjesta se gase. Primjer Posušja, u posljednje 3 godine zatvorena su 194 poslovna subjekta. Stručnjaci objašnjavaju da osim krize poduzetničku klimu koče izostanak podrške svih razina vlasti. Izlaz vide u pokretanju proizvodnje, ali inovativne. U Bosni i Hercegovini sigurno ima kapaciteta za proizvodnju, s tim da bi se tu trebalo više orijentirati na proizvode koje imaju veću dodanu vrijednost, odnosno koje imaju klasterski potencijal u smislu otvaranja više radnih mjesta i formiranje kooperantskih sustava. Zapadna Hercegovina godišnje prometuje sa 3 milijarde maraka u privatnom sektoru, a druga strana je ova. Propala poduzeća 10 godina čekaju na privatizaciju. Konačno dobre vijesti mogle bi krenuti iz Ljubuškog. Biće izgrađen poslovni inkubator. Na ovoj lokaciji Županijska razvojna agencija planira početak aktivnosti na ljeto. Po uzoru na zemlje Europske unije i zemlje iz okruženja, ona planira izgraditi jedan poslovni inkubator u poslovnoj zoni Zvirići, doli u blizini koridora 5C. Na takav način želimo prenijeti primjere dobre prakse iz okoline i poticati razvoj poduzetništva, a samim tim i generiranje novih radnih mjesta. Jamstveni fondovi otkočili bi zastoj ulaganja, a njih u Bosni i Hercegovini nema dovoljno. Kako bi mladi, novi poduzetnici imali startni financijski kapital koji je na klasičnom bankarskom tržištu vrlo skup i nepovoljan za pokretanje novih poduzeća, novih obrta, novog zapošljavanja? Biće to prvi takav poslovni inkubator u ovoj županiji koji otvara priliku za pokretanje poduzetništva.